Pisci Biblije su napisali da je nepoželjno da se iko na zemlji naziva rabi i da nekoga zovemo otac. Vjerovatno je u početku Isus poveo nekakav pokret, pa je ova naredba zabilježena. Inače, osobina pokreta je da nema preciznu hijerarhijsku strukturu. Kada se vidjelo da pokreti nisu u stanju da brzo i učinkovito postignu išta značajnije u istoriji zbog svoje rasplinutosti i neorganizovanosti, morala se osnovati stranka. Zbog toga su se morali pojaviti i rabini i očevi, prvobitne titule vođa. Otac se na nekim starim jezicima izgovarao kao papa, od čega je nastala riječ pop, ili padre, od čega je nastala riječ patrijarh. Na dalmatinskom jeziku se i danas kaže za oca pape. Valjda nam je sada svima jasno porijeklo riječi pop, papa i patrijarh. Sve su to strane riječi za riječ otac. Svako od nas ima samo jednog oca, i to onog od kojeg je postao, biološkog oca. I taj naziv bi se trebao koristiti samo u tom jednom slučaju. Nijesmo nastali ni od kog drugog, nego od svog oca i od svoje majke.